Važno je svakako spomenuti taj segment yes. koji se tiče upravo uh, poimanja žene u tom arapskom svijetu. Čisto mi imamo tu jednu percepciju koja je generalna islamska percepcija kada se tiče arapskog svijeta i položaja muškarca i žene. Uh, no evo ti si spomenula da ipak kada je neko stranac bez obzira bio to muškarac ili žena, uh, nema to neko generalno jednako tretiranje kao što imaju Saudijici. Uh, da li je postalo još nekih izazova s kojima se ti susrela kao žena strankinja? Uh, bilo je tu, um, ne znam, ja sam naišla na neke neugodnosti tipa, uh, znala se mi dosta žena prilasti i samo na osnovu toga što sam ja blijeda i bijela, uh, pitati me jesam li udata ili da li da li se udam za njenog sina ili ako imam mlađu sestru ili kćerku, Mislim, to su meni bila uh, to je ta razlika šokantna u pitanja, šokantna. Mislim, meni se noge odsjet, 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 odsjetku na takva pitanja, ono šta ti je ženo? onaj tako, tako, je kod njih u kulturi da, da majka traže za svoga sina uh, ženu. I ja sam ono govorila, to je, to je nekulturno od vas. Ne možete tek tako prilaziti osobama i pitati imaju li čirku, imaju sestru, tetku. Kako, kako, bi se ti osjećala da ja tebe pitam, bil se udala za, za nekog mu? To je kod nas, kaže, u redu. Ja ono, u šoku. Rekao, molim vas, nemojte to raditi, pogotovo nemojte stranknjama tu rad, nemojte nas pitati ni za šta tražite same sebi, ali nemojte nas pitati, to je uvredljivo u našoj bar kulturi. Tako da teško je se suočiti sa svim je, tim što kultura nosi. Kako znači, se o, kod na te njih je, Kod njih je pojam ljepoti bijelina koži. Nebitno je žena lijepa, ali ako ima bijelu kožu, ona je kod njih najljepša. I, i to se traži kod njih. Kod, njih, kod dara, pa žena mora biti bijela, pogotovo evo, u, u ovom danas vremenu. To je kod njih. Ako ima ženu bijelu, to je dovoljno. To je dovoljno da to se buda. smatra nekim yes. ciljem. Ona, eto tako da to je to je nešto što se susreću sve naše žene kada odu tamo, uvijek uvijek su ta pitanja aktualno. Velika razlika između kulture u Saudiji kulture u Bosni, generalno poimanja tog pristupa, mentaliteta i svega, koliko je se teško bilo naviknuti na to. Ipak pet godina, koliko ste bili tamo, nije kratak period. To je jedan period života, pogotovo u ovim godinama u kojima se mi nalazimo kojim čovjek treba predeverati sve i svašta i naviknuti se i možda se i lakše naviknuti tada, ali yes. evo, kako ste vi sve to prihvatili i podnijeli? Pa, vjerujte, nije bilo lako, zato što, eto, mi smo navikli na jedan način života, oni na, na drugačiji, oni su dosta usporeni, uh, odgađaju sve moguće uh, i nama, onako, pogotovo ja volim da mi je sve tačno, da, mi je, da, sam, da sam na vrijeme tu, dobavljam obavljam sve ono u, u, roku kojim treba da obavim. I onda ja moram biti u jednoj grupi sa saudikama, imamo zadatak i one neće, one to odgađaju, pa ja moram za njima da trčim, hajde, trebamo stići to. I mislim, ne samo to, nego inače i u institucijama gdje, gdje stvarno trebaju neki papiri biti bit gotovi na neki određen datum, oni to samo odgađaju, vi njih ganjate, pa kada dođu ponedjak, pa dođu u utorak, pa i tako i tako, borite se dok, dok ne dobijete to na, napokon, ali eto, to su neke razlike koje smo mi najšto su onako nisu isti kako kod nas, recimo. Mi volimo da budemo tačni opet koliko toliko u Bosni. I nismo toga ni svjesni dok ne dođemo ovako situaciju gdje vlada drugačija kultura i drugačiji običaj da vidimo koliko smo mi zapravo odgovorni ljudi. To jeste sigurno jedan od razloga zašto naši studenti kad odu na univerzitete, u inostranstvo, pogotovo u slične kulture, poput arapske, ostvare velike uspjehe zato što su disciplinovani s te strane im je uspjeh zagarantovan. Tako I mislim, Saudijici inače vole da dugo ostaju u budni na večer. i tamo su sve trgovine otvorene. Mislim, znaju i to otvorene do sabaha i možete da idete kad god u trgovinu. To je nama bilo ono, ono super u, jedno, u, jednu ruku, ali zašto to? Zašto ne idu spavat u deset sati, mislim? Onaj, a ujutro nikog nema na ulici. Znači u osam sati, deset, pa do dvanaest nima nikog. Tu. znači pustinja onaj, a onda već oko, oko i kindije počnu ljudi polako da, ilaz, da izlaze na ulicu, jer ono, naravno glas je ta vrućina da se izbjegne. mi smo to skontali, ali opet navikli smo da izlazimo po danu. Ja ne volim inače hodati po noći, ja volim Uh, u podni negdje izaći, pa ujutro prošetati, ali uđeti je to prosto nemoguće, zato što kad izađete, onako zapahni vas ona vrućina i vrelina. Ja to volim opisat ko kad rjerno otvorite, pa vas ona, ona para ovako u, u lice vam ide. Isto tako, znači bukvalno ja kad izađem iz kuće tamo, samo na para odjednom, ono, ja kajem šta je ovo vrat se u kućajna, gdje si požurla, čekaj kindiju, čekaj akšam. Mislim, u Džedi, eto, ima u decembar, januar, februar bude malo hladnije vrijeme pa se može hodat, onaj, inače budu i poplave zato što padne i kiša i sve, ali eto, stvarno je vlažno vrijeme i ja nisam voljela tako, tako vruće vrijeme, mislim, volim više ovo promjenjivo i kažem baš mužu, toliko volimo u ovu smjenu godišnjih doba, pa zima, pa jesen, pa sve ima svoje vrijeme i, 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 svako to ima pozitivno i negativno, mislim, uživam u tome, stvarno požela sam u ovo vrijeme naše. Kakav je bio osjećaj vrati se u Bosnu i dočekati taj prvi snijeg nakon nekoliko godina bez snijega u Saudiji? to je bilo, eto, dvije godine nismo mogli doći zbog korone. Prije toga smo dolazili samo ljeti, pa i ovdje vidimo samo ljeto a, zbog tog a, raspusta. A onda kad smo došli, to je bilo četiri godine bez, bez zime i stvarno ne iskustvo. Naša čirka je tad vidjela snijeg, ono, prvi put, ja mislim, i Baš je bilo onako šta je ovo šta, zima, uh, moram upuć rukavice, ne može da, da dijete skonta sada da ima nešto i snijeg. onaj bilo je zanimljivo stvarno. Vjerujemo da ipak je to najljepši taj osjećaj. Kad se čovjek vrati mm -hmm. u svoju domovinu yes. na, na svoju rodnu ugrudu i tu se nekako najsigurnije i osjeća. Yes. Uh, ono...